TV. Dobrodošli u 2-1 TV, novi podcast koji se bavi temama poput glazbe, duhovnosti, filozofijom i dobrim vibracijama. O, ljudi, jeste li probali smoothie? U ovoj epizodi gost Smoothie Talka je Krešimir Mišak, kolega novinar koji se bavi istraživanjem graničnog područja ljudskog znanja, rock glazbenik te pisac znanstvene fantastike. Dobrodošao, Krešo! Još bolje vas našao. I kako ti se sviđa kod nas u studiju? Pa, perfektno. Vidi se muška ruka, po tome što sam tamo vidio da se šarafe, baterije, sve to. Vidi se ženska ruka, po tome da je sve čisto, tako da bi rekli ovo idealna kombinacija. Super. Jako mi je drago da si naš prvi gost u našem segmentu Smoothie Talk u novom televizijskom programu koji će ići na YouTube kanalu. I u ovom programu zapravo želimo ugostiti ljude poput tebe, ljude koji razmišljaju svojom glavom, koji rade nešto drukčije nego ona masa ljudi, i zbog toga si nam zanimljiv, to jest meni si osobno jako zanimljiv jer te pratim još već godinama, ali zanima me ono, što je to što tebe čini Krešimirom Mišakom? Kako ti sebe vidiš iznutra? Tko si ti? Pa gle, sad si postavila pitanje kojim se ja bavim zadnjih 4 godine od kad se počeo baviti nekim tečajima pomnosti, koji se svi svodi na to tko si ti. Znači, to je taj, ono to uopće nije tako jednostavno pitanje, zato jer ti si onaj koji doživljava, ti si onaj koji je tužan, ti si onaj koji je sretan, ti si taj neko koji kad želiš pogledati tko je, kad ga želiš uhvatiti, ne možeš ga uhvatiti, on nestane. To je kao onaj talični tom kauboj koji poteže brže od svoje sjene, ali ovaj kauboj ne poteže. Tako da u tom kontekstu, to je jedna, mislim, ono, točka percepcije i tako. Ja sam znam da ti to nisi pitala, ali kad si me pitala ko si ti, šta da ti kažem drugo? Ne, ja upravo to želim, tvoju percepciju. Točno, ne znam točno, mislim, to je u stvari jedna, rekao bih, cijeloživotna praksa gdje se čovjek nastoji odvojiti od svega što nije, da bi, naravno, odvojiti se od svega što nije, ne u smislu da sad on makne, ne znam, baci svoju osobnu kartu ili tako nešto, nego da ga te stvari ne određuju, da tako kažem. A ne samo da ne određuju njega samog, nego da kad vidi druge ljude, da ne određuje njegov odnos prema njima, to kako će ih vidjeti, jer uvijek isto ima neku sliku. U konačnici da odnos prema samom sebi ne određuje to kako samog sebe vidiš. I sad nekad ti to uspijeva, jer se moraš prisjetiti da se moraš prisjetiti, to je izazov. Jer to u stvari nije teško, samo um ima svoj neki scenarij koji stalno vrti. I sad se to događa da u principu je to nekakva vrsta vježba svejednosti, koja naravno za vrijeme života nikad ne može uspjeti potpuno, jer inače bi čovjek onako umrao, znaš, ono, kao sretan i to. Međutim, svi znamo da zapravo i oni koji ne znaju će saznati da, bez obzira što ljudi kažu, ma ja se tog ne bojim, ovo ono, aha, dobro, wait and see, kad dođe taj trenutak. I to, sad, ovo drugo ne znam, postoje sad razne djelatnosti, svako od nas ima neke, kako bi se reklo, sklonosti, neko šarafi, neko reže drvo, neko piše, neko pjeva, što ja znam. Tako da, ne znam se što bi dalje rekao. Što tebe čini najsretnijim, u kojoj aktivnosti, kad radiš? Pa, nije stvar zapravo to što mi čini najsretnijim, zato jer to, sreća, to proizlazi iz onog čak i neke napetosti, nešto si zamislio pa si jako uzbuđen, pa te to i stresira na kraju krajeva. Nego ja se nekako najprirodnije osjećam kada ovako nešto čujem ili saznam i onda kada to ispričam nekom drugom. Naravno da to podsjeća na trač, vrlo kužiš, u stvari nije neka razlika, ali u stvari tu se nekako osjećam najprirodnije zato jer ja stalno sam u nekim komunikacijskim kanalima i onda mi stalno razmišljam o stvarima i stalno dolazim do istih zaključaka o istim stvarima, ali su ti zaključci sve više apstraktni i sve više na razini formula koje onda mogu opet primijeniti na cijeli sustav.
I onda ja o tome kako mi dolaze stvari ili radim emisije ili pišem članke ili pišem knjige ili imam predavanja. I u stvari je to sve organski, kako se mijenja nešto što danas čuješ, već za 2-3 dana se nekom ispričao, može to biti neka dvorana ljudi, mogu biti neki ljudi u birtiji. Ja više na kraju, nakon 7 dana, imam osjećaj da sam svima ispričao i da, ne, da zapravo, znaš, mi svi kad nešto naučimo, mi smo to znali od uvijek. A u stvari nismo znali od uvijek, nego možda 3-4 tjedna, 5 ili 3 mjeseca i 2 godine, ali svejedno nas to čini onako nestrpljivima u odnosu na one koji još nisu prošli tu fazu od 6 tjedana i tako. Tako da, kak se zovem, nekako čak i postoji sve veći raskorak između toga kako ja vidim stvari i toga kako ih se prikazuje u nekom, uvjetno rečeno, inercijskom mainstreamu, ono što po inerciji skupljaš bez da si obratio pažnju na išta sa strane. I tako, nekako mi je ispalo samo po sebi, bez neke moje želje ili nekog pretjeranog angažmana u tom smislu, da evo, tako se najbolje osjećam i to mi se onda stalno i događa. Stalno imam neka predavanja po knjižnicama, te promocije knjiga, nekad su predavanja, nekad su tekstovi, šta ja znam ono, pitaju me ljudi svašta. Da li smatraš da si sve protočni, što si više u tom komunikacijskom kanalu, ti zapravo sad već godinama i godinama pričaš o puno zanimljivih stvari. Da li smatraš da se tvoje znanje širi dalje ili smatraš da zapravo, što si rekao, da recikliraš zapravo isto znanje samo na drugačiji način? Ja definitivno jesam protočni, ali to se u mom slučaju, bar ja to tako vidim, me manifestira kao sad nekakva količina znanja. Pa sad ti nešto znaš, ti zapravo ne možeš ni o čem ništa znati. Koju god količinu informacija da si skupio, uvijek ima još neka druga. I ova priča je duboka, pa ako stigneš do fantastičnih razina, postaje još fantastičnije. Ali zašto bi to uopće bilo i čudno? Ko je ikad rekao da bi svijet trebao biti tako mali da ga naš um može obuhvatiti? Ali tu protočnost ja viđam kroz jednu lakoću življenja i sinkronicitete. Drugim riječima, još prije dosta godina sam primijetio jedno načelo. Vidio sam da ja zamislim neke stvari, a umjesto ja možete staviti vlastito ime, bilo čije, to je univerzalni zakon, i ti se nešto zamisliš i kreneš. I to počne imati nekakve poteškoće, propadati i tako. Ti još jače upriš, to još više propada. Ti se isfrustriraš, ti si nervozan, ovo ono. U jednom trenutku sam shvatio da se neke stvari jednostavno hoće dogoditi, a druge se neće dogoditi. I to znači čim vidim i najmanji otpor, jer to nije za mene najmanji otpor. Ono, ljudi kažu, ovo je linija manjeg otpora. Pa da, linija manjeg otpora, što drugo? Pa neću odlići linijom većeg otpora. Da. Znači, čim vidim da postoje neke poteškoće, odmah znam, već znam čitati da su to znakovi don't go this way. I to jednostavno funkcionira, koliko god to zvučilo metafizičko i mistično, to u biti je nameće zanimljivo pitanje o prirodi stvarnosti. Jer mi tu pričamo o sinkronicitetima, pričamo o tome da nešto lako ide, a nešto teško. Znači, kao da je zadano. I onda ti, ako si naučiš trenutno odustajati od stvari koje si zamislio, trebaš se dovesti u stanje da prihvaćaš one koje će se dogoditi lako. Naravno, da bi prihvatio te koje će se dogoditi lako, moraš odustati od ovih kojima se baviš. I sad je zapravo najveće umijeće to što za svaki mjesec, za svaki tjedan, za svaki dan ili prije podne čovjek ima plan. I on ima plan. I zapravo se vrlo rijetko ti planovi u stvari ostvaruju. Nekad ti uspije da imaš popis ono task list, pa tak, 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 sve sam riješio. A nekad uspiješ riješiti pola, nekad ništa. Međutim, puno je važnije, čim vidiš da nešto ne ide, gledaš što ide. Ili ako recimo imaš pred sobom 3 izbora, onda naravno, to ja zovem kozmička tajnica ili kozmička sekretarica, ti ne znaš koje tih 3 pravi. Ali nećeš ni saznat samo sjedeći. Nego ti zapravo moraš zakucati na jedna vrata, napraviti poziv, telefon, bez obzira sad da li se radi o poslu, o ljubavi, izletu, šta god, i vidiš, i čim su to neke poteškoće, danas, danas, sutra ne, ti misliš da ih možeš riješiti, ali odmah znaj, svi će propasti. A ono što ide, ide tako lako, tako da ta formula lako ili nikako i je zapravo ta formula protočnosti, a ta formula protočnosti ne stiže od toga što je čovjek pametniji, što više zna, nego samo izlazi iz razumijevanja tog načela života, ja bih to slobodno nazvao načelom života, jer to je načelo života, a život i njegova struktura generalno, kako ga mi percipiramo, nije ono što mi mislimo, joj rodimo se pa uđemo, umremo, nešto učimo, nego u stvari, kako se zove, to je jedan, da kažemo, plan ili sudbina. To je ta temeljna razlika između današnjeg dominantnog pogleda na svijet, koji smatra da je sve nastalo slučajno, i da i ratovi nas su slučajno, i život je nas slučajno, i svemir je nas slučajno, i u takvom svemiru ti nemaš druge nego osigurat se, gradeći scenarije da ne umreš ili da se nešto dogodi. Ali ako ti imaš drugo shvaćanje, ako vidiš da svijet obilježava fraktalna geometrija, ako shvatiš njenu bit, zvali je fraktalnom geometrijom, svetom geometrijom, zlatnim rezom,
holografskim načelom, potpuno je svejedno, to načelo dolazi, 21. stoljeće ga donosi, kao i mnoga druga znanstvena područja koja pokazuju da je zapravo svijest dominantna, a ne tijelo, odnosno da je svijest hardware, makar i ne materijal, mi smo naučili da je hardware ono materijal. U tom kontekstu ti zapravo trebaš naučiti gledat, trebaš naučiti čitati, a svijet ti se obraća uvijek kroz analogije i tijelo ti se obraća kroz analogije, jer se sve zbiva u značenju. Znači, sam događaj je potpuno neutralan za čovjeka, ali značenje koje će mu pridati nije ni najmanje neutralno, jer stvara cijeli niz akcija i reakcija, fizičkih, bioloških, koje onda dovode do toga da život zapravo prosječnog čovjeka, naravno, svih nas, u većini slučajeva, bude mješavina samo dvije stvari. Opsesivno-kompulzivni poremećaj i samoostvarujuće proročanstvo. Znači, sve što radiš, radiš impulzivno zbog nekog programa i naravno u skladu s tim kako si procijenio nekog čovjeka ili situaciju, tako reagiraš i dobivaš ono što si i znao da ćeš dobiti, a u stvari ne bi to dobio, da nisi se ponašao u skladu s onim što misliš da znaš. I u tom smislu ta protočnost se događa, onda se događaju stvari stvarno same od sebe. Događaju se dogovori koje nisi napravio, otpadne neki dogovor koji si zamislio, onda se događaju neki užasno komplicirani. U današnje vrijeme dogovoriti neke stvari je užasno teško. Međutim, one se događaju mimo svih statističkih slučajnosti i naravno, kad se počne događati, ti pomisliš, joj, sve ti glatko ide, onda nešto što si opet se zaboravio, da zapravo nemaš moć na tim. I opet se za nešto zalijepiš, i opet ti nešto otpadne, i opet se živciraš, ali u stvari svaki put sve manje. I zapravo se tu vježba jedna svejednost. Ono, ti na stvari ne možeš utjecati, možeš ih testirati. I one koji idu lako, te su tvoje. Koji idu teško, odustani. I to je zapravo više manje cijela priča. E sad, koliko ko može lako odustati, ja znam ljude koji cijeli život rade stvari koje uopće nikad ne bi trebali raditi, ni jednom, pa ih rade cijeli život. I onda im život izgleda kao jedno neprekidno more frustracija. Ja sam isto to prošao, a onda kad staviš stvari na neko mjesto i kad shvatiš kako funkcioniraju, onda shvatiš da to načelo ili lako ili nikako je odličan naputak. I drugo su, naravno, sinkroniciteti. Jer što se zbiva? Evo, recimo, bez obzira, ako, da li mi pričali o, ne znam, bolestima, ima taj Njemac Rüdiger Dahlke koji kaže bolest kao put. Znači, svaka bolest koju ti imaš, ti analogijom opisuje neko psihičko tvoje stanje. To čak danas i medicina, je bilo u emisiji Nela Sršan, naša poznata onkologinja, pa je rekla, već vidim koji čovjek ima rak na temelju toga kako mu stoje mišići na licu. Znači, tijelo nam priča kroz analogije. Ono, ne možeš izraziti, pa ćeš se gušiti. Priroda nam priča kroz analogije. Orah je dobar za mozak, a izgleda kao mozak, i tako dalje. Ono, grah je dobar za bubreg, izgleda kao bubreg. Mrkva je dobra za oko, izgleda kao oko. Na kraju krajeva, ovi sinkroniciteti o kojima mi pričamo, i ne samo mi, nego i Jung je pričao, i onaj fizičar Pauli i drugi, oni opet ti dovode u tvoju svijest, ono, ljudi kažu, joj, to si ti umislio od beskonačno puno događaja, baš one koje, ono, kao tebe diraju, kao kad netko nešto ne voli pa stalno samo to sreće. Ali to je ipak više od toga, jer to se ponekad materializira u prave događaje, u predmete se materializira. I rekao bih da su ti sinkroniciteti u stvari jedini vodiči plan kojeg čovjek ima, ali ne može ih egzaktno reći. Jer ti kad ih ideš prepričavati, onda je ponekad gledao svojeg čeri, sam ja sad lud. Ali ona je rekla, to se sve stvarno dogodilo. Znači, stvari u interpretaciji. Da li se pet nemoguće događaja sklopilo na nemoguć način slučajno ili to ima neku drugu priču. Mi smo to skloni odbacivati kao nekakvu vrst slučajnosti jer smo tako naučeni razmišljati, ali do prije 200-300 godina većina svijeta nije tako razmišljala, dok nisu Nizozemski, Portugalci i Englezi sve to osvojili i promijenili, a prije 5-6 tisuća godina još pogotovo nije tako niko razmišljao, jer su ljudi znali da je svijet pomalo iluzoran, mekan i da u stvari bi se najbolje moglo opisati da ti hodaš kroz, kao kad kroš kroz san. U snu ti je sve stvarno i uplašiš se. Svi su doživljaj stvarni, makar je kao događaj fiktivan. A sada ako ja hodam kroz svijet koji mi se obraća kroz sinkronicitete, pazi, oni su kao prvo nelogični, upravo kao snovi. Snovi su potpuno nelogični. Ali u biti imaju nekog smisla za tebe u tom trenutku. I onda ispada da je život zapravo psihodelično iskustvo. Ali ako ga tako definiraš, onda ti hodiš kroz svoju posvijest i sve što ti se događa je na neki neuzročno posljedični način refleksija tebe. I reklo bi se da se onda iz te perspektive život ne svodi na ono neko skupljanje bodova, pa ako čim si više bodova skupio, na kraju života, ne znam, još toliko novca kuća, nećeš bolje proći, umrit ćeš ovak i onak, ali kao to je igrica pa si skupio dosta bodova. Ili se zapravo radi o pročišćavanju
percepcije, znači vježbanju da vidiš stvari neutralne, kakve one zapravo jesu. Jesu stvari u stvari više manje neutralne za nas, osim naravno da nisu, jer svakoj pridamo značenje. Ali kad bi vježbali da su neutralne, onda ne bi imali taj emocionalni onaj grip da te nešto uhvati, a u tom slučaju bi lakše odustajao od stvari i jednostavno bi išao. Jer kužiš, evo, danas je recimo neki dan, koji je danas dan? Utorak. Eto. Pa evo, kad je čovjek na govorištima ili negdje, ljudima se danas rijetko kad događa. Ali zamisli da ti recimo ne znaš koji je dan. Jer ovo je samo jedan dan, evo, sunce je izišlo, sunce ne zna da je utorak. Da, da. A to tebi određuje. Ponedjeljak si nervozan, u nedjelju si već na večer nervozan, za Božić se malo ubijaš ili radiš večeru za obitelj, prije mora se opuštaš. Ljudi nisu ni svjesni koliko nas uopće ta definicija vremena u stvari definira. A sinkroniciteti su izvanvremenski. Oni u tvojoj percepciji spoje pet događaja koji imaju specifično značenje baš za tebe, a u isto vrijeme i za sve druge nešto drugo. To je taj neki kozmički kompjuter. A da li misliš, da se vratimo malo ono kad si rekao da ono, postoji sudbina, ajmo tako reći, i svi mi odrađujemo tu sudbinu bez da mi to voljno htjeli ili ne htjeli odraditi. Da li misliš da imalo imamo ipak utjecaj na to kako ćemo, osim ovoga da prihvatimo jednostavno taj put kakav je i opustimo se i ono, go with the flow u sinkronicitetima, ili ipak mi imamo ikakvu moć promijeniti taj tijek sudbine? Gle, apsolutno po meni nikakvu. Jedna od najvećih iluzija ljudskog roda je ideja o slobodnoj volji. To je jedna iluzija koja je ono, jer skoro da nijedna odluka, nijedna stvar u nijednom životu nijednog čovjeka se nije dogodila slobodnom voljom. Da bi ti shvatio, koristio svoju slobodnu volju, ti prvo moraš vidjeti zašto radiš sve druge stvari. Društveno si uvjetovan, obiteljski si uvjetovan, sam si se uvjetovao, prijatelji si tu uvjetovali, konformizam, ovo ono. Jer u principu, vrlo lako dokazati da čovjek u stvari nema slobodnu volju. To uopće nije komplicirano. Evo, dat ću jedan primjer. Recimo, kada bi se bilo koji čovjek sjetio bilo kojeg svojeg dramatičnog događaja iz prošlosti u kojem je bio kao pred velikim dilemama, morao nešto odlučiti. Cijeli svijet je bio na njegovim ramenima. Joj, šta ću ja odlučiti, o tome sve ovisi. Sada, kada čovjek gleda unatrag, trebao bi se zapitati, je li bilo moguće, iz ove perspektive gledajući, da ikad donese drugačiju odluku od one koju je donio. Koliko god da mu se ta činilo da je on donosi. I kad se tako pogleda stvar, onda stvari postaju drugačije. Onda vidiš da ne donosiš ti odluke, nego odluke donose tebe. To znači, ti sad, odluka će donijeti tebe. Znači, ti ćeš kao nešto odlučiti, a zapravo ćeš odlučiti na temelju nekih programa. I onda ćeš, kad si odlučio, da li recimo neka frka, neko se hoće tući, tvoj prijatelj je napadnut. E, ti ćeš u tom trenutku odlučiti, u stvari nećeš odlučiti, nego ćeš u skladu sa svojim programima reagirati i onda ćeš recimo pobjeći. Ili ćeš možda ostati braniti prijatelja. I u stvari će ta tvoja takozvana odluka, koja to nije, donijeti tebe. Ti ćeš, aha, vidiš, aha, gle, ja sam hrabar, a mislio sam da sam kukavica. Ili, pa gle, pobjegao sam, a mislio sam da sam hrabar. Znači, to je sasvim jedna druga paradigma života u kojoj slobodna volja, mislim, to je stara priča gnostičkih kršćana, oni kažu da je Demiurg, stara ta priča ezoterije i Steinera, koji su ljudi koji su dosta vjerodostojni izvori podataka, oni kažu onako figurativno ili nefigurativno, jer recimo Lucifer, Lučanoša ili Demiurg dao ljudima slobodnu volju, umjesto da, i rekao im je zapravo da ne postoji kozmički plan, nego slobodna volja. I to bi bilo sve krasno i dobro da su ljudi bili emotivno zreli za to kad su to dobili. A ovakva je situacija kao da daš slobodnu volju djetetu od 5 godina. Šta će njemu slobodna volja kad ništa ne zna? Šta će mu slobodna volja kad ne zna ni ulicu proći? Da on slobodnom voljom prelazi ulicu. E, ali jednom kad ti sazriješ, onda možeš imati slobodnu volju jer si u stanju biti mudar, sagledavati sve i tako. Tako da ja mislim da sad čovjek može isključivo utjecati na odnos prema događajima, a događaj će doći koji će doći. Ljudi će sresti, to je, te stvari su jednostavno neumitne i u stvari je to paradoks da čovjek ako istinski želi biti slobodan, onda se mora lišiti te apsurdne ideje o slobodnoj volji. Ne možeš biti slobodan i imati slobodnu volju. Da. Zato jer ako imaš slobodnu volju, onda znači da ti moraš odlučivati, da ti nisi slobodan. Slobodan si tek ako ti je ono svejedno, onda si slobodan. Pa sad možeš ovako, možeš onako, a u tom slučaju šta god da napravio, ako te ne određuje, onda ti je opet svejedno. Tako da sloboda i slobodna volja su po meni dva suprotstavljena pojma, a ne da su u životu čovjeka isto značni. Kuš, jednostavno, slobodna volja po meni uopće ne postoji. Samo to nitko ne zna. Znači, što bi ti preporučio svim ljudima? Što je to nešto što bi preporučio ljudima
opustite se. Gle, i... problem je u tome što nema tu instant rješenja. Uh-huh. Kao prvo bih rekao ovako, čovjek da bi imao recimo nekakav sretan život, to su ovako neki moji, a nešto su moji zaključici, nešto sam popabričio pod prijatelja, nešto su drugi rekli, to je nam patchwork. Super. Dakle, dvije osnovne stvari su po meni potrebne za čovjekov sretan život. I te stvari nisu nikakva abstrakcija ili nekakav bog, duh, to su jednostavno cilj i disciplina. I ako imaš cilj i ako imaš disciplinu, ti ćeš imati jedan ostvaren život. Ali čemu to sve služi? Cilj sigurno ne služi tome da kad ga ostvariš da budeš sretan. Jer ti kad ostvariš cilj, on te više ne zanima. Uh-huh. Ideš na drugi cilj. Sve ono bitno se zbiva u procesu ostvarivanja cilja. Uh-huh. Što je ujedno potpuno drugačije od ovog transhumanističkog robotskog načela, gdje se ništa ne zbiva u procesu, nego je samo cilj bitan. E sad, kad si ti postavio prvi cilj i ostvario ga, on ti je besmislen, postaviš drugi cilj. I sad nakon tih par ciljeva, paralelno idu godine, pa malo počneš raditi, pa ostvariš jednu stvar drugu, nešto ti propadne, pa se neka djeca rode, pa onda malo narastu, pa neki roditelji ti umru. I ti u jednom trenutku života vidiš da ništa nije trajno i da se ni na što ne možeš osloniti i uhvatiti. U tom trenutku je trenutak kad se ti prvi put pitaš šta je trajno. Šta je to što ne prođe? Kuće, ovo sve prođe. Kako će ljudi ono kad su djeca mali imaju utočište u djeci? A ono narastu, šta ćeš poslije? Roditelji? Pa umru i oni. Pa bilo šta, radiš, pa si ti nešto, a odeš u mirovinu, pa si opet ništa. Glavni si u srednjoj školi, a završiš srednju školu, pa si opet ništa. Velika si rock zvijezda, a tvoj žanr glazbe više nije u modi za 20 godina. Doviđenja. I onda tek dolazi vrijeme da se čovjek zapita šta je trajno. I tek tu dolazi vrijeme da se čovjek bavi onom što uvjetno zovu duhovnošću ili metafizikom, što u stvari nije duhovnost i metafizika nikakva izvan ovog svijeta. Kao takva ne postoji, osim kao princip. E, ako ti počneš ranije, kao što sam vidio kod mnogih ljudi, ti se ne možeš ostvarivati kroz duhovnost ili kroz metafiziku. Ti se možeš ostvarivati kroz svoje vlastite ciljeve i disciplinu, a kad si se ostvario dovoljno puta da shvaćaš da zapravo to nema nekakvog dugoročnog smisla, onda se ti možeš pitati, ali to teka, to pitanje dođe iz tebe samog, što je trajno. Tako da danas je to dosta sve naopako, kao što su ljudi dobili slobodnu volju dok su bili emotivno nezreli, kao što danas naš sustav tjera da dajemo djeci slobodnu volju koju nemaju pojma. Mm-hmm. Znači, ja gledam ono, te moderne metode pedagoške odgajanja djece, pa to je sve doslovno sad da baciš u zahod i povučeš vodu. Kao ono, nešto je djete napravilo loše, neko ode razmisliti djete s 3-4 godine u naslonjač. Šta ti je, o čemu ono razmišlja? Ono ništa ne zna od toga. To su sve, dakle, drugim riječima... Koja ona bila tema? Pa bili smo pitali, znači, što bi ti preporučio ljudima? Pa preporučio bi ljudima da prepoznaju svoj cilj, a kako će prepoznat cilj? To opet nije uopće tako teško, ali uvijek treba osluškivati osjećaj, zato jer osjećaj je onaj koji donosi informaciju, a ne mozak. Osjećaj je vrlo jednostavan. Evo, mene je pitala moja srednja kćer, ona je sad na faksu, kad se upisivala u srednju školu, u koju ona da srednju školu ide. Živjela je u Utrinama i živi i danas, imala je sve pet. I mogla ići, ne znam, u petu gimnaziju, neke te gimnazije koje primaju te s boljim ocjenama, ili u ovu u Utrinama koja je isto dobra. I to je kao blizu kuće, a ovo je dalje u gradu. Kako da se on odluči? Evo, to je paradigma cijelog života. Znači, sad um radi ovako. Ovo mi je bliže, bolje, ali um njen je barato samo s onim što je ona znala do osnovne škole. Ona nije imala ideju kako izgleda srednja škola kad kreneš po vani, pa grad, pa i tako dalje. I sad ja sam je rekao, pa gledaj, formula je vrlo jednostavna, to svako se može primijeniti na sebe. Biraj put veće strasti. It's time to jam a little music. Glazbeni gosti koji danas sudjeluju u Time to Jam su Valerija Nikolovska i Viktor Lipić, glazbeno ljubavnik par koji djeluje već više od 20 godina, sviraju jazz, blues i soul i autori su vlastite glazbe. Hi everybody. We are Victor and Valeria. We are here thanks to our friends and great musicians, Joe and Lela Kaplowitz. And we're gonna play a song of ours for you, a song called Open, that Joe wrote arrangement for a version with big band. And here it is. Well, you better be good, better be
smart, don't you? And you wanna be fast, oh so fast. And I bet that you wanna be the best, but you already are. Yes, you are. Sviđa mi se to. Sviđa mi se to i samo ostvarenje. Kako bi tu povukao paralelu? Samo ostvarenje? Pa da li misliš da si na dobrom putu? Pa mislim da jesam. Ne znam sad točno što znači, ne znam baš gdje je sad tome kraj, jer taj kraj baš i nema nekog, taj put ni nema nekog kraja, ako da. Ne mislimo da je smrt baš neki kraj. Pa ja mislim da sam na dobrom putu, nekako... Kad se sjetim sebe prije 10 godina, izgledam se značajno gluplji, a on je prije 20 još gluplji, što znači da sam i sad gluplji u odnosu na onog za 10 godina, ali valjda negdje napredujem. Nema pojma, teško je to reći. Jednom prilikom sam negdje pročitao
ali ovaj malo crni humor. Pročitao sam da je Miroslav Krleža rekao da su najbolje godine između 70. i 80. E, onda je to moj ovaj, prijatelj, dragi, depresivni režiser rekao, a je, kad mu je tad umrla žena. Može i tako. Razne su načini samo ostvarenja. Mene više fascinira kako on znao da mu je u tim godinama umrla žena. To mi pokazuje o njegovom širokom obrazovanju eruditskom. To sam se začudio. Kako ti to znaš? Da, mislim, da, ne znam kad su umrle žene poznatih pisaca, ti znaš. Dobro, ona je bila druga, ona isto bila dio društvenog života i to. Mm. Ok. E, šta za Muse znači u tom životu? Kako Muse doživljavaš? Kako je doživljavam? Pa, kako bi se reklo, u svakom dobi života drugačije. Uh-huh. Ono, kad sam počeo svirati gitaru negdje u drugom osnovne, prvo sam umirao do sada, išao sam na ono klasičnu gitaru jednom tjedno, bio sam najgori svirač gitare klasične ikad, jer nisam išao u muzičku, nego kao jednom vježbaš pa te ovaj subotom ideš i to je bilo grozno. Muka živa. Ona Jovan Jovičić, škola za gitaru za 2 godine, 4 godine. E, onda u 7. i 8. razredu je krenulo sa starim u 2 gitare. On skine šeruse pa mene uči, pa onda ono na što smo se mi furali, to su bile improvizacije. Nisu nas zanimale pjesme, nego gdje je dobra improvizacija. To se skine. I onda smo mi 7. i 8. razredu, ono 7-8 sati svirke, nije bilo uopće malo, to učiš, vježbaš. Pa smo snimali na ovakvu magnetofonsku vrpcu, 24 pjesme smo čak snimali, koje to danas bih naučio za pol sata, jer tad smo mi uvježbavali, to su bile sa 2 gitare klasične, trang, drang, jedan prati, drugi. Uh-huh. E, onda krenuo bend, prvi srednje, e, to je sad već bilo ono, kuš, električna gitara, uopće, na početku je uopće uspjeh imat bend, svira, što si oduševljen, koncert u setu, kad sam imao na 15-16 godina. Pa je tu krenulo jedno ti fantomi, pa kao nekakva ono, kao šatro slava, što ti je dobro ako imaš 17-18 godina, sad 30 nije, jer ono ima nekog smisla, zovu te, ti imaš 17, a zovu to neko imaju 15 na telefonu, dok ti učiš za maturu. Tako zna rock zvijezda sa 17-18 godina. A onda kasnije je došla nova faza, došao je Tičo kod nas, Tristan Karas, u band, od njega sam dosta naučio, pa je sad krenulo što si ti, tko si ti, pa sad je krenulo su razne ploče, ja sam na svakoj iz tih svojih 10 ploča uvijek mogao biti specifično reći kojom sam se temom bavio. Negdje aranžmani, negdje pojednostavi, negdje zakompliciraj, negdje tekstovi, negdje ovaj kruh harmi, negdje ove ritmičke fore i tako dalje. I kak se zove, danas to mi je jednostavno nevjerojatno uzbudljivo, ta 3 momenta. Prvo kad nastane pjesma u sobi, onda drugo kad prvi put je svi odsviraju, onda 3. put kad se snima. Uh-huh. I u principu, kako veli moj šogor, naš bend Hakuna Matata, koji spada u najstrože čuvanu tajnu hrvatskog roka, je u stvari, ja ne znam jeste vi uspješan ili neuspješan bend, je to jako teško reći, jer mi zapravo imamo druge neke glavne preokupacije. Evo, ako nešto danas, ono kad sam imao 19-21 godina, ja sam htio biti profesionalni muzičar, jer sam pobrkao lončiće, nas je bilo 5 u škvadri, Tulum, kao šatro zvijezde. Znaš kad bi se danas htio voziti po kombijima od Nemila do Nedraga, noću, danju, kuš, nestalnost. Tako da danas biti profesionalni muzičar, to bi bilo zapravo za moju težnju prema spokoju potpuno nespojivo. Tako da u stvari mi imamo recimo svirke po klubićima, znači tu imaš i ono i publike koja zna to svoje stvari. Zadovoljni smo našim glazbom, čak ova ploča s Novi oružje 10-a koja je bila zabrinjavajuća, jer to je bila prva koja sam bio zadovoljen, prije nikad nisam bio. A sad već evo, baš ovih dana vježbamo 2 mjeseca, zahvaljujući koroni smo dobili mogućnost da novu dovršimo i sad ćemo i snimati. Mi obično snimamo ploču u 3 sata 4, nemamo love, tak smo zadnje 2 radili pa ćemo i ovu, sad i s klavijaturistom. I sad mi je to živa špica, nastavno ove pjesme, pa zvuči, jednostavno mi je fenomenalno i onda i obožavam, onda kad se snimim CD onda ga stavim na policu Triumfa i gotovo. I onda uživam. I onda ideš. Ne, onda ga neko vrijeme ovako, kak se zove, slušam. Jer se divim sam sebi kako sam to genijalno sve zamislio skupa sa Špicom i Markićem. Onda nakon nekog vremena, kak se zove mi malo do sada, skužim da je glup i onda ga se počnem sramiti. To je druga faza, ona je grozno. Onda nakon još par godina ga stavim, pa ma nije to grozno, zato jer zapravo uvijek imaš nekakvu percepciju koju si se zaključio. Prvo, joj kako je ovo dobro, onda u drugom setu slušanja to traje mjesecima. Malo kritični onaj upravo. Ne kritični, slušaš. Sad sve već znaš, ne možeš čuti pjesma, joj, jel ovo mršavo, tu fali aranžmana, niš ne fali u stvari. I tako da, ne znam, ja mislim da je meni glazba u stvari jako važno područje iz sasvim drugog razloga, ali to sam tek posle shvatio. Uh-huh. Kako sam u emisiji Na rubu znanosti radio puno emisija o glazbi. Hoćeš mikrotonalnu glazbu, hoćeš, kako se zove, onaj... mjera od kruga, koja je zapravo iracionalni broj. Očešte predavanje o frekvenciji 432, koja je frekvencija na kojoj mi snimamo ploče, zadnju i ovu sad. A s druge strane,
ta vibracijsko-frekvencijska razina stvarnosti, što mi u stvari jesmo, to je u stvari sama glazba. Tako da ti u stvari ni ne možeš shvatiti svijet ako ne razumiješ glazbu iz nekoliko razloga. Kao prvo, ona u sebi ima određenu iracionalnu kozmičku matematiku. Kao drugo, baš sam si razmišljao, postoje samo dvije stvari na svijetu koje postoje samo ako si ti aktivno svom pažnjom uključen u njih, inače ne postoje. A to su glazba i seks. Sve drugo možeš raditi bez toga. Ti možeš jest odsutan, televiziju trčati i tako dalje. Ali sa te dvije stvari se ne možeš baviti ako nisi aktivno u njih uključen. Znači, kad slušaš glazbu, ili je slušaš, ili je ne slušaš. A ako je ti u pozdini, ti je nije čuješ. Mm-hmm. Odnosno, prolazi. Da. Isto vrijedi i za seks, to sam spomenuo zato, jer su obje stvari se zapravo zbivaju u tom trenutku. I zbivaju se samo ako je sva pažnja u tome. Odnosno, mora biti bar 90% pažnje da bi stvar šljakala. Tako da je ona na neki način neuhvatljiva. Evo što skupljam i ploče, jer ljudi misle da je to u stvari isto ako ti sviraš ili skupljaš ploče, ali to su dva razna medija. Sviranje je jedan način, ja znam ljude koji vrhunski sviraju, ali onda, znaš, ono, muzičari vole grupu Toto i takve stvari, a slušači glazbe imaju neku drugu brio. Znači, slušanje glazbe je jedna percepcija, sviranje je jedna druga. Ja sad sam nagomilao u životu i ne znam, 2000 ploča raznih i sve to mi je živa špica skupljat. I tako, ono, to mi je zapravo najzabavnije, ono, slušanje glazbe i ono, sviranje, a sad, koje ima mjesto u mom životu, pa nemam pojma, da ti sam kažem. Ima neko konstantno, ljudi me pitaju, šta, prije sam mislio da mi to bude poziv, pa mi je hobi, ja nemam pojma šta je to, kuš, mi sve radimo kao da nije hobi, jer kuš, imamo opremu, imamo svirke, snimamo ploče, ali mislim, ništa od tog ne zarađujem, mislim, na svirkama zarađujem, jer nikad ne sviramo mukte, ne znam zašto, ali tako. Nije to ni neka velika lova, ona, ali ne sviramo mukte, međutim, negdje u konačnici nije to nešto od čega živiš i tako, ali ja mislim... Ali bez toga ne bi mogao živjeti. Ma gle, mogao bih, ali da li bih htio? Kad sam izdao zadnju ploču 2016. Snovi oružje, prvi put sam si pomislio, čovječe, prvi koncert sam imao 86. sad sam izdao ploču, 16. 17. 30 godina. I onda sam se mislio, sad ne da mi se više svirati kavere, to mi davno već, ne da mi se nužno imati gaži za neku lovu, želim raditi svoju glazbu sa svojim nekim prijateljima. Evo, Špici ja sviramo već 33 godine skupa, basisti ja, u kontinuitetu, a sa bubnjare samo 20-ak. I kak se zove, jednostavno sam se pomislio šta ću ja sad, jer sam sad sve rekao što sam mislio. Aha. I onda sam mislio, dobro, valjda će se opet početi događati, i tad sam se prvi put suočio s mišlju, pa zašto bi ti uopće svirao? Zašto? Ako nemaš neki razlog. Tako da zapravo ne znam je li to obsesivno-kompulzivni poremećaj, ali činjenica jest da kad se nađemo u rupi, što imamo ono, u mojoj garaži redoviti, imamo probe, da u principu, da li je to možda, ali to mi sigurno ne radimo iz onog razloga kao neki bendovi, kao da se ispucaju ili nekih ono, psychobilly bendovi, pa kao da ispucaju negativnu energiju. Zašto bi išao svirati u garažu da ispucam negativnu energiju u buci? Ne razumijem taj koncept. Meni se sviđa raditi glazbu. Stvarati ju, pisati vlastite pjesme, sad ih sam radim većinom, ali prije smo imali članove benda koji su također radili i to se mi uvijek sviđalo, ja se sjećam iz vremena ono Riblje čorbe, Bora Đorđević, Rajko Kojić, Bajaga, ono kad razni pišu. I onda to mi je zapravo nekako špica i onda su se pojavile nove teme i htio sam samo reći da u toj rupi kad sviram, onda se stvarno dogodi, primijetio sam da se ti odlogiraš, to čak više vidim na drugim članovima benda koji isto ima neke obaveze koje su zaposleni od mene, korporativni. Malo te to i otkvači, tako da ima i tu ulogu. A da ne pričamo da je glazba pravi put u dugovječnost. Zato jer jedan ruski znanstvenik, Konstantin Korotkov, koji je sa svojom kamerom GDV, GDV, svašta mjerio, ona inače mjeri u realnom vremenu ovu, kak se zove, onaj elektromagnetski omotač koji se inače kiranom fotografijom mjeri, on išao i po grobljima i drugdje. I napisao je knjigu o smrti i onda jedno poglavlje u njoj je rekao, evo, jedno malo neznanstvena zapažanja njegova o životu i smrti nakon 23 godina. I rekao je da je primijetio da najkraće žive, dakle da genijalci žive kratko. I to mi je dao odgovor na pitanje. Ja sam se uvijek pitao šta bi Hendrix napravio sa 47? Šta bi Mozart napravio sa 50? Uh-huh. A onda sam shvatio, pa ne bi ništa napravili. To je to. Što su imali, su to je napravili. To. Bum i umireš ranije. Onda je rekao, recimo, da ljudi koji se bave filozofijom i metafizikom, da oni u pravilu žive dugo, što je zapravo jasno, jer ti je za takav walk of life potrebna vrijeme, ne. Mudrost.
I također je rekao da dosta dugo žive, i to im je logično, ljudi koji se izlažu glazbi aktivno bez obzira da li sviraju, bez obzira da li neki dirigent potrošio ono 20 kila tekućine, pa pogledamo kakvi su, svi su stari žilavci, imaju 100 godina, drže se, znaš ono, ne, da su političari, rekao bi stari vampiri, ovako, njih zapravo glazba ima tu svoju vibracijsko-frekvencijsku razinu koja te u stvari hrani. Rekao je također da dugo žive i ljudi koji, dakle, aktivno slušaju glazbu, ne moraš ti nužno svirati. Znači, očigledno je da je glazba ta koja ne postoji, osim u trenutku. Ljudi se pitaju šta je original u glazbi. Ništa nije original. Da je ova ploča snimljena u drugom studiju, drugčije bi zvučala. Da je drugčije zmiksana, nema originala. No. Ali izlaganje tome ti nekako drži dugo živim. I zato ja mislim da zapravo, ako postoji jedna djelatnost koju bi svi ljudi trebali raditi od malih nogu, primarno, to je bila glazba. Mislim da bi stvarno svako dijete trebalo učiti instrument od prvog razreda za ozbiljno neki. Ne sa ciljem muzičke škole, jer muzičke škole često put ubiju u ljudima volju da dođu svirati, jer ljudi se žele družiti s glazbom, a tamo ih odgajaju za srednju, za faks. Za natjecanja, za nešto. I radi njima ozbiljno, radi profesionalne muzičare. Uh-huh. Zato su bolje, puno bolje ove rock akademije za neke te amatere, koji možda bi neko htio samo za plažu, možda bi neko htio samo blues sola. Uh-huh. Znaš ono, ne možeš sve znati, niti trebaš. I zato bi ja nekako mi se čini da bi u prvom osnovnom, recimo, ili drugom, trećem, svaki dan ili možda svaki drugi dan, sad dva instrumenta, osim što liječi, osim što je to jedan prirodni način da čovjek ulazi u to stanje o kojem smo pričali, pomnosti ili prisutnosti, mm-hmm, jer ti ništa drugo ne odvlači pažnju. Vibracijska stvarnost. Ma, moglo bi se sad o tom filozofirati uzduž i popreko. Super. Još mi malo samo reci kako dobiješ inspiraciju za svoje pjesme i da li kad održavaš live koncerte, da li ideš s nekom namjerom da kroz tvoje te pjesme nešto ljudima dočaraš, da oni razumiju tvoj, ili jednostavno ideš se zabaviti? Pa gledaj, kao prvo, meni fakat, baš, mislim, ja uopće, meni baš briga iskreno za ljude. Ali ne u smislu kao joj briga što oni mene misle o sebi, nego što misle o sebi. I jednostavno ono, apsolutno ništa ne radi ni za čovječanstvo, ni za ljude, jer fakat, znaš ko brine za čovječanstvo? Transhumanisti. Ovi koji hoće svijet oblikovati, pa procijeniti si ti zdrava ili nisi po tabelama, pa dati, oni brinu za čovječanstvo. Mi ljudi brinemo za sebe. Mm-hmm. To je okej. Okay. Mm-hmm. Jer to u stvari ne znači da si sebičan, nego ti možeš brinuti samo za svoje riječi i svoje misle, ne možeš brinuti za tuđe. Mm-hmm. Tako da u tom kontekstu idem svirati jer me guš. Meni se sviđa na svirkama to što dobivam novi pogled koji me uvijek podsjeti. Kao kad recimo nekom prijatelju idem puštati CD koji sam čuo 5 puta jer sam ga snimio sam. E onda kad ga on ide slušat, a ja kraj njega, onda ga čujem onako kako ga kako ne čuje on, više sam. Možda. Možda ga on tako ne čuje, ali odjednom, aha, sad ga on prvi put čuje, imam nekakvu drugu referentnu točku, novo mi je. Uh-huh. Pa tako da mi se na svirkama sviđa to, mislim, cijela ta atmosfera družna. Mi imam zapravo, naša svirka nikad ne prođe ispod 2-3 bisa, kuš, i mislim o vlastite stvari, cijeli koncert, uh-huh, ali po 2,5 sata, i to ne, nikom ne dosari, što je zapravo veliki uspjeh, jer svi mi znamo koji su daveš bendovi koji dođu sa svojim stvarima, i ono, jer su stvari najčešće iste. Iste, da. Ovo ima neku priču i to. A što se tiče ovog pisanja pjesama, ne znam kako bi to objasnio, jer mi to misterija. Ja se za svaku pojedinu začudim kako je to uopće moguće. I tako uvijek i uvijek i uvijek. Jer, ono, svi znaju, ono, mjesecima ti možeš ovak po gitari da ništa, ništa. I onda počneš nešto bez veze, uvijek naravno to nije skladanje, taj rock glazba u stvari, u skladateljskom smislu je bez veze. To su dve fraze koje se vrte. Kod rock glazbe je puno važniji tekst. Uh-huh. Može biti vrhunska muzika, je tekst jaran, doviđenja. I obrnuto. Tako da je to zapravo to je jedna simbioza teksta i glazbe koja u stvari nastane automatski. Znači, čim od neke riječi nešto krene, onda prvo misliš da je to neka šala, pa malo još dodaš, jer jednom shvatiš, gle, nešto je nastalo. Ili se na večer napišeš da ćeš dovršiti jutro i vidiš što je to. I ako pjesma preživi test, to ja zovem test drugog jutra. A sad više ne radim taj test jer znam odmah. Uh-huh. Prije sam znao onako, ujutro zvuči još uvijek dobro. Dobro. I to je kako jednom John Lennon rekao, pitali su ga kako pamti, kako zna koje će pjesme zadržat, koje neće. A on je rekao, pa one koje zapamtim, to su te, one koje zaboravim, to nisu te. I to tako ide. I onda se dogodi, evo recimo sad sam, krenuli smo završavati ploču s 11 pjesama, i odjednom izgleda kad ti to poželiš, odjednom se dogodi, jer pazi, napisat jednu pjesmu da se ona sklopi u smislenu formu, to trebamo naravno razlikovati. Svako može sad uzeti akord i složiti bilo koje riječi. Mogu bi ove sekunde 10 pjesama napisati, mm-hmm, ali ti znaš da nisu pjesme. Znaš da nisu cjelovite. A ovo kad iziđe cjelovita pjesma, to ti je ko na ispitu. Ili si prošao ili si pao. Ako si prošao, možeš imati 2, 3, 4 ili 5. Mm-hmm. Tako i s pjesmom. Ono,
ako je pjesma, je pjesma. Nepromjenljiva, točno takva, ništa nije tekst građena. Ja sam inače uglazbljivao neke tekstove. Prije moj bivši gitarist Davor Slema nekad imao neke tekstove za koje nije imao glazbu, pa i to je meni bilo isto zgodno i to sve funkcionira. Radio sam i razne ove špice sa ovim prijateljem Marom Marketom, koji nam je sad klavijaturist. S njim sam radio špica za televiziju raznih, prvo s bendom ove dječje rock pjesme, Knjižana stvaronica, Lektira za pet. Onda sam s njim za cijeli obrazovni program, svojedobno smo radili neku orkestraciju od Čudešta možeš s kompjuterima. Za treći program, satelitski program, kad je tek krenuo, nekakve takve. Pa onda za Nebo NLO-a jedan dokumentarac. To je bilo jako zabavno raditi tu namjensku glazbu. Gdje uziš pa hvataš atmosferu, ja s gitarom, s klavijaturama, pa šta se tu događa. I imao sam jedno razdoblje kad sam to radio. Tako da meni u glazbi je apsolutno skoro sve zanimljivo raditi. I imam doma puno tih glupavih instrumenata, malih bubnjića, raznih pizdarija. Ali nikad kad ljudi dođu kod mene, oni ne žele sad da mi svi lupamo, nego oni svi pričaju i piju kavu, tako da ništa, ja ponekad pustim tehnu ploču, pa onda tako dok prsti ne zabole, kuš. I to, jednostavno mi je, ne znam. Možda da pokreneš taj trend. Ma, znaš kaj, ja ne znam, stalno sviram, onda sad u zadnje vrijeme, ponekad si u životu, budem nezadovoljan svojim sviranjem, i onda si zadam, recimo, zadatak, recimo prije 15-20 godina se sjećam, da sam odlučio uzeti ono najjadniji solo. Recimo, ko da uzmeš ovak solo, znaš, ko neki Eric Clapton kaj morao. I sad ništa. I sad da vidim mogu li ja to svirati 5 minuta, a da ni jednom ne fulam ni najmanje. Uh-huh. Jer kuć nije umjeće odsvirati dobro ono što ne znaš, nego ono što znaš. Aha. Ko u sportu. A pobjediti boljeg možda da, možda ne. Aj ti pobjedi gorek. To je priča. E, onda sam jedne godine odlučio, pa sam sad ovu ploču dosta sviram s prstima. I onda sam skužio, a gle, problem, a mislim da znam, a u stvari ne znam. Odjednom obratim pažnju, a gle, ovaj treći prst se slabije čuje ovo ono. I onda kad uzmem ta gitaru na balkonu, onda u zadnje vrijeme zapravo sam sebi bend. I onda tako mogu, u to se mogu satima uforavati, ako to tako krene. Pa evo, ne znam šta bi ti tako, to bi bio kratak odgovor. Super. Mislim da smo sa ovime približili se i samom kraju. Hvala ti još jednom što si bio naš prvi gost. I oprostit ćemo se uz lijepu poruku. EPP. Kako je išlo? Vidiš ili... Stvaram ili stvaraš? Vidim? Da. Da li stvaram ili vidim? Zapitajte se. Stvarate li ili samo gledate? Belly Zen. U današnjoj rubrici Daily Zen tema nam je meditacija. Meditacija je jednostavna metoda relaksacije koja pomaže da se potpuno psihofizički odmorimo i opustimo kao za vrijeme najdubljeg sna. Za vrijeme meditacije aktivira se parasimpatički sustav te povećava lučenje serotonina i melatonina za čak 300%. Povećava se protok krvi za čak 200%. Smanjuje se rizik od srčanog i moždanog udara za čak 47%. Znanstveno je dokazano da tijekom meditacije dolazi do dubokog odmora. Smanjuje se broj otkucaja srca, snižava krvni tlak, smanjuje se proizvodnja mliječne kiseline i količina hormona stresa. Dolazi i do potpune sinkronizacije moždanog valova, što ojačava fizičku strukturu mozga i osvještava njegove uspavane dijelove. Skeniranje mozga pokazalo je da su ljudi koji meditiraju povećali gustoću dijelova mozga koji su zaduženi za pažnju i analizu podražaja, što znači da meditacijom povećavamo koncentraciju, fokus, sposobnost bolje organizacije i bržeg učenja. 20 minuta meditacije dnevno pomoći će vam i donijeti dodatnih nekoliko sati u danu jer ćete moći svježije percipirati, bolje se fokusirati i imati jaču koncentraciju te ćete moći obavljati svoje svakodnevne obaveze brže i efikasnije.